dizanje ruke ustavimo ovaj dnevni red. Ko je za, neka digne ruku. Hvala lijepo. Ko je protiv? Nema niko. Konstatiram da je predlog jednoglasno prihvaćen. Stranke međusobno dogovorile da se ova tačka dnevnog reda skine razmatranja na ovoj sjednici. Treće, donošenje odluke osnivanja komisije za izbor i imenovanje pod zahtjev što je najsaglasnije. Tajni, donošenje rješenja u redu. Ima ko kako primjer? Ko je za ovakvu dnevni red? Ko je protiv? Konstatiram da je jednoglasno usvojen dnevni red. Možemo početi s prvom točkom dnevnog reda. Skupština izabrati predsjednika i zamjenika predsjednika općinske skupštine. Obzirom da je način poslovnika izbora predsjednika i zamjenika predsjednika općinske skupštine regulira poslovnikom općinske skupštine i predlaže da tajnik općinske skupštine u Ustavu Socijalističke Republike Hrvatske iz 89. i 90. godine izvršeno je zatim zamjenika predsjednika općinske skupštine te predsjednika da se predsjednik općinske skupštine i sve ove druge funkcije biraju na 4 godine. Izbor ovih funkcija je moguć samo da danas izvršimo izbor ovih funkcija. Na početku ove sjednice održane su odvojene sjednice, to je i učinjeno. I potencijalni kandidat za predsjednika općinske skupštine s tim da za svakog kandidata treba da ga podrži, takav prijedlog treba da podrži 20 odbornika. Bilo da se javno izjasnite ovdje, ako mi od vas u nekoliko navrata da istaknete prijedloge i nakon trećeg poziva predsjedavajućeg, ukoliko nema novih kandidata, nakon isticanja kandidata i iza toga predatima. I ovoj listi treba da se izjasni običnom većinom. Dakle, javnim glasanjem ukupno broja koju bismo ovdje morali dosljedno i konsekventno. Nakon što su izbori prošli, uvažavajući stranačku pripadnost i nacionalnu pripadnost, vodeći računa o svemu tome, stranke su se dogovorile da kandidata za predsjednika općinske skupštine istakne Savez komunista Hrvatske, stranka demokratskih promjena. U tom smislu, u ime stranke Saveza komunista Hrvatske, stranke demokratskih promjena, predlažem da kandidati za predsjednika općinske skupštine budu Gajić Rade i Bojčić Jovan iz Podravske Slatine. Hvala. Thank you.